Srdačan vam pozdrav, cijenjeni gledatelji, pratite sredinom sedmice. Sačuvati mentalno zdravlje tokom epidemije koronavirusa i svega što je uslijedilo kao posljedica širenja zaraze, važno je skoro jednako kao i pridržavati se uputa i savjeta Svjetske zdravstvene organizacije i lokalnih nadležnih institucija. Poremećaje svakodnevnice i nove emocije proizvode strah i strepnju, a zbog toga mentalno zdravlje može biti itekako narušeno. Kako se suočiti sa ovom situacijom i hladne glave donijeti ispravne odluke, govorimo u večerašnjem izdanju emisije. Gost u studiju je Gabriel Pinkas, pedagog-psiholog. Dobro vam večer i dobro nam došli. Dobro večer vama i svim gledateljima televizije Sloni. Hvala vam na pozivu. Na početku pandemije nekako je strah bio naša najbolja odbrana. Bojali smo se, sve nam je to bilo nepoznato, pa smo se samim tim i pridržavali svih onih mjera koje su tada bile na snazi, a bilo ih je puno više. Međutim, situacija sa koronavirusom traje znatno duže nego što smo svi to očekivali, što je dovelo do toga da su mjere više i ne poštuju toliko mjere, a čak i do toga da veliki broj ljudi uopšte ne vjeruje u postojanje virusa. Kako to objašnjava? Sam strah je prirodna reakcija svakog čovjeka kad se nađe u situaciji koja mu je nepoznata, situaciji koja je nepredvidiva i osobito situaciji koja je potencijalno ili stvarno opasna po samog pojedinca ili njemu značajne druge ljude iz njegove bliže socijalne sredine. Tako da je strah koji se javio na početku, a koji je prisutan kod određenog broja ljudi i danas, sasvim normalna, uobičajena, očekivana reakcija, ja bih rekao. A uz strah vrlo često dolazi i negiranje, što je zapravo jedan od načina našeg suočavanja sa određenim problemom. Strah mi u tom slučaju možemo promatrati kao odbranbeni mehanizam ličnosti ili pojedinca, gdje mi zapravo suočeni sa problemom i svjesni potencijalnih posljedica, a bez momentalnih kapaciteta da djelujemo i da se odbranimo, pristupamo takvom vidu odbrane u kojem mi zapravo problem u cijelosti negiramo ili ga minimiziramo. Imamo mi tu sad još jednu vrstu negiranja, to je ovo na koje vi vjerovatno mislite, a odnosi se na teoretičare zavjere, kako ih zovemo. To su oni koji šire ideje putem društvenih mreža ili na različite druge načine o tome da je cijela ideja ili priča s virusom zapravo izmišljena, da virus ne postoji i da je to sastavni dio nekakve globalne zavjere, odnosno urote. Takve priče su naravno neutemeljene, a što se tiče njihovih kreatora i oni koji ih promoviraju, možda su oni u ovom novijem vremenu dobili malo više prostora, možda su malo glasniji i možda imaju potencijalno malo više publike, jer su ljudi kroz ovih nekoliko mjeseci koliko je trajala pandemija zapravo bili u situaciji da sagledaju realne opasnosti. One nisu male, to je činjenica. Mi jesmo suočeni sa određenim rizikom koji može rezultirati i smrtnim ishodom u slučaju infekcije, ali puno više danas znamo nego što smo znali na samom početku. I onda je to dovoljan razlog da mi zapravo počnemo promatrati malo drugačije cjelokupni problem i da određeni ventili počnu popuštati. Da. Kada se govori o posljedicama pandemije ili sada na snazi epidemije, obično se govori o zdravstvenom i ekonomskom aspektu, a rijetko o psihološkom aspektu. Da li nam je korona ostavila neke psihološke posljedice? Pa ja bih rekao da su sva tri ta aspekta međusobno povezana. Zdravstveni aspekt je imao implikacije na ekonomski aspekt, odnosno ta zdravstvena kriza je proizvela ekonomsku krizu. Ekonomska kriza opet može jednako kao i zdravstvena direktno ili indirektno prouzročiti psihološke posljedice, tako da mi možemo samo teoretski promatrati te tri vrste krize, ali u praksi one se prožimaju i mislim da je jako teško povući granicu i reći gdje prestaje jedna i gdje počinje druga. Međutim, kad govorim o psihološkoj krizi, hoće li se ona javiti i koje razmjere će imati, ovisi u velikoj mjeri o svakom pojedincu. O tome koliko je pojedinac u stanju da se prilagodi novonastaloj situaciji, da iskoristi neka svoja ranija iskustva, saznanja, nekakve uspješne modele suočavanja sa problemom i koliko će eventualno ta opasnost tokom vremena jenjavati, odnosno koliko će pojedinac osjetiti da ima kontrolu nad izvorom opasnosti i koliko će imati mogućnosti da se
vrati u svoj svakodnevni život. Oni koji su ostali bez posla zbog korone, oni kojima su prihodi smanjeni, oni koji su pretrpjeli ozbiljne zdravstvene posljedice ili možda izgubili nekoga u porodici, oni će se sigurno suočiti sa puno većim izazovom, dok oni koji su bili manje izloženi tim rizicima i posljedicama neće onda imati velikih posljedica ni na tom psihološkom planu. Da, ono što je nekako najteže padalo stanovništvu jeste ono vrijeme kada je na snazi bila parola ostanite kod kuće, pa je bio zabranjen izlazak određenoj populaciji, starijima i djeci. Međutim, još uvijek je mnogo osoba koje su na kućnom liječenju i pod takozvanim zdravstvenim nadzorom, što znači da su u kućnoj izolaciji. Istina, izolacija je smanjena sa 28 na 14 dana, ali ona i dalje puno za one koji su odvojeni u tim danima od svojih najmilijih i koji su dodatno pod stresom i strahom da li će se razviti simptomi bolesti. Kako to prevazići? Pa mi ne možemo čovjeku ni nanijeti nepravdu, a s druge strane ni neosnovano ići u prilog time što ćemo reći da je čovjek samo emocionalno biće, time što ćemo ga svesti samo na emocije. Čovjek je između ostaloga i racionalno biće. Mi moramo djelovati i razumno i moramo se suočavati sa određenim situacijama snagom svog razuma. Ako je neko u izolaciji na 14 ili 28 dana zbog toga što postoji rizik po njegovo zdravlje ili po zdravlje ljudi u prvom redu koji su njemu najbliži i koji se nalaze u njegovoj najbližoj socijalnoj sredini, onda je to ideja koju treba staviti na prvo mjesto i kojom se trebamo rukovoditi. Također, trebamo biti svjesni posljedica koje će izazvati kršenje takve izolacije potencijalno i mislim da onda iz toga možemo crpiti snagu za ostanak u izolaciji i poštovanje svih mjera koje se od nas očekuju. S tim da naravno još uvijek mi možemo računati i s time da je čovjek emocionalno biće i da će u različitim kriznim situacijama naročito trebati podršku drugih ljudi. Ali ta podrška se ne mora ostvariti jedino i isključivo kroz fizičku blizinu. Ta podrška je socijalna podrška, ona se može ostvariti i sa određene fizičke distance, jer nije isto biti fizički sam i biti usamljen. To su dvije različite stvari. Ukoliko vi znate da imate podršku porodice, familije, šireg kruga, prijatelja itd., onda ćete te stvari sigurno puno lakše prevazići. Tako da u principu mislim da je rješenje da budemo racionalni, da imamo na umu koje su to potencijalne posljedice ili pozitivne efekti izolacije i da imamo tu podršku sa određene distance. Nakratko, samo na ovo moramo dodati djecu. Ima i jako male djece, imali smo slučaj gdje su obdaništa zatvorena, gdje su mala djeca u izolaciji, gdje postoji opasnost da su, da će se razviti simptomi virusa. I sada imamo dakle malo dijete koje je zatvoreno u kuću, koje čuje kako mama ili tata obavljaju pozive, kako objašnjavaju šta se desilo, kako je to bila učiteljica ili njihov drugar. Koji je najbolji pristup djeci u tim situacijama? Vlastiti primjer roditelja i klima koju će oni svojim ponašanjem stvoriti unutar porodice će sasvim sigurno imati najveći utjecaj na to kako će djeca doživjeti cjelokupni problem i kako će se ponašati, odnosno kako će se nositi s tim problemom. Ako su roditelji izgubljeni, ako su oni uplašeni, ako postupaju iracionalno, onda je vrlo realno očekivati da će takve emocije i takvo stanje prenijeti i na dijete. S druge strane, ako su roditelji staloženi, ako su racionalni, ako su svjesni rizika i rade sve ono što je potrebno da bi se minimizirao taj rizik, ali još uvijek nisu neosnovano preplašeni, nisu u paničnom strahu, onda je opet realno očekivati da će i dijete, imitirajući roditelje, naći načine kako da se konstruktivno nosi. Ono što definitivno jest donijelo veliku promjenu u živote sve djece, posebno ove školske dobi, jeste činjenica da nisu mogli pohađati nastavu onako kako su to navikli. Svi smo mi vjerovatno kao djeca imali jutara i dana kad nismo htjeli ići u školu, kad bismo radije ostali kod kuće, igrali se ili nešto slično, ali na duže staze takva situacija može početi pokazivati sve više negativnih posljedica, pa dijete i samo može poželjeti u nekom trenutku da ode u školu da bi ostvarilo kontakte sa svojim vršnjacima, vidjelo učiteljicu, učitelja i tako dalje, prosto promijenilo sredinu i izašlo iz kuće. Međutim, kako ćemo sad pristupiti djeci i kako ćemo im pomoći da nekakvim svojim činjenjem
poboljšaju svoju poziciju, ovisi i o uzrastu djece. Nećemo sva sasvim sigurno pristupiti jednako desetogodišnjaku i petogodišnjaku. Sa ovim prvim ćemo razgovarati i pokušati objasniti koji su rizici i posljedice. Sa ovim mlađim ćemo možda malo više razgovarati kroz neke primjere, sugerirati da su u istoj poziciji i jedan, drugi, treći, peti, deseti, drug. Možda naći nekakvu adekvatnu priču ili neko iskustvo koje dijete ima od ranije, a vezano je za zdravstvene probleme. Da mu prosto pokušamo objasniti da ukoliko izađe iz kuće, bude boravio u većoj grupi djece, izlaže se riziku da ponovo bude bolestan kao onda kad je bio bolestan i tako dalje. Znači naći način i jezik koji djeca razumiju. Na početku smo imali prisutnu pojavu stigmatizacije osoba koje su oboljele od korone. Sada imamo sve češće javne istupe pozitivnih osoba koji dijele svoje iskustvo, ali su reakcije različite. S jedne strane imamo one koji im žele brzo oporavak, koji se zahvaljuju na datim savjetima, a s druge strane imamo one koji ih optužuju za širenje panike, laži i slično. Šta je ovdje po vama rješenje? Najteže je biti pionir na bilo kojem polju. Napraviti prve korake, posebno ukoliko su oni u suprotnosti sa uvriježenim normama i vrijednostima, je sasvim sigurno teško, ali svi oni koji su osuđivali i oni koji će u perspektivi osuđivati, bi bilo poželjno da prvo sebe zamisle u takvoj situaciji i onda će vrlo vjerovatno shvatiti da ne postoji ni jedan ili gotovo ni jedan čovjek koji želi biti bolestan i koji želi da drugi ljudi budu bolesni, koji želi izložiti riziku druge ljude. Nadalje, većina ljudi koji su inficirani zapravo nema ideju kako su inficirani. Da su znali gdje je rizik, oni bi ga sasvim sigurno zaobišli. Dakle, to stanje bolesti nije pitanje ničijeg izbora. Rezultat je niza nesretnih okolnosti i u tom smislu nema odgovornosti pojedinca ili je odgovornost zaista minimalna. Tako da mi nemamo osnova za stigmatizaciju i nemamo osnova za negativne komentare. Ako sebe zamislimo u takvoj situaciji, mislim da će većina tih negativnih komentara biti prosto prevenirana, odnosno neće izaći u javnost i neće biti upućeni zaraženoj osobi. E sad, što se tiče ovih novijih momenata gdje imamo sve veći broj ljudi koji dijele svoje iskustva, to mislim da može biti pozitivno upravo u smislu te stigmatizacije, ali mislim da i tu treba biti prilično oprezan i voditi računa o tome kakve se informacije dijele. Nije u redu da pacijent koji nema nikakvo medicinsko znanje, osobito neformalno i nikakve formalne kvalifikacije, sugerira terapiju koja će se koristiti u liječenju koronavirusa, odnosno COVID-19, da poziva druge da poduzimaju određene preventivne mjere koje će uključivati uzimanje lijekova kako se ne bi zarazili i tako dalje. To onda može biti širenje i negativnih informacija i nadriljekarstvo i izazvati brojne negativne posljedice. Tako da trebaju razmišljati i oni koji dijele te informacije, koje informacije podijeliti i kako biti odgovoran. Da. Kao odgovorni građani pratimo najnovije informacije o broju zaraženih i ostale informacije vezane za epidemiju COVID-19, a s druge strane čujemo savjete da se ne treba opterećivati vijestima o koroni, da život mora i da teče dalje normalno. Kako postaviti granice, odnosno kada je previše korone, da tako kažemo? Pa meni se čini da smo mi u ovom trenutku čuli manje više sve što smo mogli čuti, a što će biti korisno za naše svakodnevno djelovanje. U samom početku smo dobivali informacije o klasterima, pa se znalo gdje se pojavila infekcija i to su mogli biti vrijedne informacije kako bismo izbjegavali te situacije ili te ljude ili testirali se ako smo bili u kontaktu s tim ljudima, ali u međuvremenu se infekcija toliko proširila u društvu da mi zapravo više i nismo sigurni gdje su klasteri i gdje se nalazi rizik. Tako da ni te dnevne informacije o broju zaraženih koji dolaze iz ovog ili onog grada, iz ovog ili onog mjesta, ove ili one ustanove i firme i tako dalje, nisu nekakva sigurna i konačna informacija koja nam može koristiti u vlastitoj zaštiti, jer postoji rizik da ćemo na bilo kojem mjestu zapravo i mi doći u kontakt sa virusom. Da. Korona nas tjera i na takozvano fizičko distanciranje jednih od drugih. Dešavaju se situacije da mjesecima nismo zagrli i poljubili svoje roditelje, djedove i bake i slično, jer se bojimo da bi ih mogli ugroziti, a učimo i djecu da se sklanjaju od drugih ljudi, da se ne grle i slično. Kako će se to odraziti na njihovu budućnost?
Pa ne bih ja u ovom trenutku govorio o nekakvim fatalnim posljedicama i nekakvim bitnim problemima koji bi se mogli pojaviti izvan toga. Ja koliko vidim unutar svake male zajednice, kao što je porodica gdje borave i roditelji i djeca, pa ponekad i pripadnici te treće generacije u vidu majki, baka, djedova i slično, oni ostvaruju sasvim normalne kontakte. A to i jesu kontakti koji su nam u prvom redu potrebni i koji mogu biti dovoljni, jer su zapravo najveći dio one socijalne podrške koju trebamo od drugih ljudi i koju dobivamo. To što sad nećemo moći ići ulicom i frontalno se grliti i ostvarivati prisni fizički kontakt sa svim ljudima, mislim da neće donijeti neku naročitu štetu. Tako da mislim da ne možemo govoriti o nekakvim pretjerano ozbiljnim posljedicama takve situacije. To je lijepo čuti. Jedno od najvažnijih pitanja jeste pitanje empatije. Čitajući komentare o smrti uzrokovane posljedicama koronavirusa po društvenim mrežama, može se zaključiti da u našem društvu uopšte više nema empatije, pa tako na vijest o smrti neke osobe možemo čitati i čuti komentare tipa bio je ili bila je stara, star, imao je bronhitis, srčanu manu i sl. Šta nam se desilo? Pa ja da bih odgovorio na to vaše pitanje, bih morao prihvatiti tezu da je empatije nekad bilo, pri čemu nisam siguran, ja je nisam mjerio i ne mogu kvantitativno izraziti koliko je bilo empatije i prihvatiti tezu da je danas ima manje ili nikako, a opet bez nekakvih egzaktnih podataka. Da, govorimo o utisku koji se stiče na tim komentarima i na društvenim mrežama isključivo. Da, tako da bi moj odgovor u principu bio da je empatija vjerovatno tamo gdje je oduvijek bila. Da se po pitanju empatije zapravo ništa posebno nije promijenilo. Empatija je zapravo psihosocijalni mehanizam interakcije. Ona se javlja i ostvaruje u međuljudskom odnosu, u interakciji, komunikaciji i odnosu između ljudi. Što je više tog odnosa, više je prilike za empatiju. Što je manje tog odnosa, manje je prilike za empatiju. E sad, kad ste spomenuli te komentare, vi se vjerovatno referirate na one komentare koje ostavljaju korisnici društvenih mreža ispod izvještaja o dnevnom broju zaraženih ili preminulih ili onih koji su se izliječili ili eventualno neke komentare koje usmeno saopćavamo, a opet kao reakciju na takvu vrstu vijesti. Tu treba imati u vidu da su to zapravo komentari na brojeve. Onim ljudima koji su nekog izgubili i onim ljudima koji su članovi porodice onog koji je pretrpio ozbiljne zdravstvene posljedice ili je možda nastupila smrt uslijed infekcije, to su svakako stvarne osobe i njihov gubitak je stvaran, on je veliki. Ali za one koji čuju izvještaje, 62 novo zaraženih, od toga 4 preminulih, od toga 2 osobe treće životne dobi, 2 osobe srednje životne dobi sa ili bez nekakvih komorbiditeta i tako dalje, to je samo statistika. Mi se kao čitatelji ili konzumenti tih vijesti vrlo teško možemo identificirati s tim brojevima. Mi se možemo teško identificirati s tim osobama kao sa stvarnim osobama, sa njihovim ulogama i onda jako teško zapravo možemo i razviti empatiju u nekakvoj značajnoj mjeri. Tako da ja ne bih rekao da je tu nužno odsutna empatija. S druge strane, ja bi takve komentare na takve vijesti možda promatrao i kao potencijalno odbrambeni mehanizam. Znate? Da, to sam upravo htjela da vas pitam. To je možda i potencijalni odbrambeni mehanizam pojedinca koji kaže aha, ja nisam u trećoj životnoj dobi, dakle rizik je za mene manji. Ja nemam nikakav ozbiljan zdravstveni problem i rizik je za mene manji. I ja onda zapravo na jedan način racionaliziram taj rizik koji prijeti po mene, ali to na društvenim mrežama iznosim na jedan nesmotren način i to može izgledati vrlo uvredljivo i loše po one pojedince koji jesu pretrpjeli određeni gubitak te vrste. Ovo svakako ne znači naravno da empatija nije potrebna i da nije poželjna. Empatija je jedna karakteristika čovjeka kao ljudskog bića i mi je trebamo njegovati i možemo je i dalje razvijati i trebamo biti suosjećajni. Da. COVID-19 natjerao nas i u mnogome da mijenjamo svoje odluke i navike. Neki to lakše prihvataju, neki teže. Dijelom smo se toga dotakli, ali evo neki savjet s obzirom i da nam se bliži početak školske godine koja će po najavama nadležnih biti u školskim klupama, što je dodatni stres i strah za sve roditelje, ali boga mi i za đake.
Mi smo se na velikom broju polja vratili relativno normalno životu i aktivnostima. Ljudi odlaze na posao, malo je onih koji danas rade od kuće, zasjedaju sjednice parlamenta i tako dalje. Većina aktivnosti se vratila na normalno, pa je možda realno očekivati da se trakom toga približimo i normalnom izvođenju nastave. Međutim, ja ipak ne bih sugerirao šta bi bila ispravna opcija u ovom trenutku. Mislim da bi zadnju riječ o tome trebali dati epidemiolozi, odnosno ljekari, koji mogu stručno procijeniti koji je stepen rizika po djecu i nastavnike, pa onda roditelji i daljnje širenje potencijalno virusa ukoliko se učenici vrate u škole. Ali ono što sa sigurnošću mogu reći da mi još uvijek, koliko god ta učionička nastava imala svojih nedostataka i mana, nemamo odgovarajuću alternativu. Online nastava je bila dobro rješenje i ona će biti dobro rješenje ukoliko ne bude drugih mogućnosti. Ali je ona drugo najbolje rješenje, još uvijek nije prvi izbor. Tako da biće potrebno, ja pretpostavljam, kalkulirati i vagati na koji način organizirati nastavu, ukoliko će to biti u učionicama, da li eventualno u manjim grupama, na koji način ukoliko to neće biti u učionicama, ili ako se desi ono što se spominje da bi možda učenici nižih razreda išli u škole, a da bi učenici višeg razreda pohađali tu online nastavu. To su sad neke odluke koje će u narednih otprilike mjesec dana morati donijeti nadležne i zdravstvene i obrazovne vlasti, ali očekujem da će to pratiti i jasne upute kako smanjiti rizike i za roditelje i za učenike, kako bismo zaista imali situaciju koja će poboljšati epidemiološke prilike. I u svakom slučaju imati onaj pristup o kojem ste govorili, razgovarati s djecom, ukazati im na moguću opasnost, ali bez panike i uz neko razumno rješenje. Sasvim jasno. Mi ovo možemo vidjeti kao priliku da se djeca uče odgovornom ponašanju, da postanu svjesni vlastite odgovornosti u odnosu prema drugim ljudima. Jesu li to osobe treće životne dobi, stariji, majke, djedove, nene, bake i tako dalje, ili možda roditelji, drugi vršnjaci. Tako da ne moramo mi uvijek potencirati samo one negativne strane i rizike. Možda ovo možemo shvatiti kao izazov i priliku za nešto dobro. Svakako. I evo za sami kraj, kada sve jednom ovo prođe, a proći će, hoćemo li biti jači i bolji? To je opet individualna stvar. Mislim da će svako od nas dobiti priliku da preispita neke svoje vrijednosti, da porazmisli o onim stvarima koje imamo i uzimamo ih zdravo za gotovo, a vrlo lako bez njih možemo ostati, poput različitih društvenih privilegija, ali i onih puno većih vrijednosti koje možemo izgubiti, poput zdravlja i života bližnjih. A kako ćemo to iskustvo iskoristiti, ovisit će, kažem, o svakom pojedincu. Mislim da će svaki pojedinac imati priliku, a kako će je iskoristiti, to je na njemu, odnosno na njoj. Hvala vam puno na ovim zaista dragocjenim i vrijednim savjetima i što ste izdvojili svoje vrijeme i bili naš gost. Hvala vama na pozivu. Cijenjeni gledatelji, pratili ste Sredinom sedmice. Vidimo se ponovo za 7 dana u istom terminu.